Uz Washington, Brisel je najvažnije središte političkog i gospodarskog utjecaja. Zbog toga gotovo 17.000 lobista nastoji u sjedištu Unije doznati kako će buduće zakonodavstvo Unije utjecati na poslovanje multinacionalnih kompanija i na svakodnevicu građana. Naš gost je hrvatski lobist, magistar Natko Vlahović, lobist Hrvatske obrtničke komore. Dobar vam večer, dobrodošli. Evo, prvo pitanje koje mi se nameće jest kako Hrvatska stoji s lobistima. Jesmo li ušli u pore te briselske birokracije? Pa Hrvatska je apsolutno na vratima Brisela, a ona polako ulazi. Međutim, evo, mi sa naše strane, Hrvatska obrtnička komora je institucija koja je nedavno otvorila naš prvi međunarodni ured u Briselu, što znači da smo svjesni situacije u kojoj se nalazimo, svjesni smo što znači Brisel, svjesni smo što Brisel poručuje Hrvatskoj i svjesni smo da se moramo ponašati na moderan i europski način, odnosno da moramo lobirati za naše interese u porama briselske birokracije. Kako se zapravo kod nas u Hrvatskoj regrutiraju lobisti? Postoji li recimo neka škola za lobiste ili recimo nekakav kolegij lobiranje, recimo na nekakvom fakultetu? Ja moram reći da ste lijepo otvorili ovu temu. Mi smo ove godine na Vernu otvorili, u stvari i pokrenuli. Vern je privatna škola poslovna u Zagrebu. Mi smo pokrenuli prvi kolegij na temu lobiranja, gospodarskog lobiranja i želimo u stvari na taj način omogućiti i približiti prvo ljudima, mladim ljudima koji su studenti treće godine, da počnu učiti u stvari o toj vrlo bitnoj temi, o toj djelatnosti koja je danas svugdje prisutna u medijima, u praktički svakom društvenom aktiviranju prisutno je lobiranje. Ono nije samo određeno prema Briselu. Lobila se u Hrvatskoj i prema Hrvatskom saboru, prema vladi, prema ministarstvima i tako dalje. Lobiraju nevladine udruge, lobira privatni sektor, lobiraju razne institucije. Lobiranje, kao što je prilog rekao, dvosmjerno, znači lobira se prema donositeljima odluka, ali lobiraju donositelji odluka prema određenim sektorima. Evo, tu je sad opet tu privatna inicijativa. Naime, privatno veleučilište je uvelo kolegij uvod u lobiranje, ako se ne varam, tako se zove. Zašto recimo na našim fakultetima javnim, državnim, tih kolegija nema? Pa ja bih bio vrlo sretan da postoje takvih i mnogih drugih modernih kolegija. Ja ne kažem da ih nema, međutim ovo je jedna zaista specifična djelatnost. Ona se u zadnjih 5 do 10 godina intenzivirala u Europskoj uniji. Ona je dakako u Washingtonu i Londonu daleko starija, rekao bih. Tamo se lobira intenzivnije, agresivnije i puno jače nego u Europi. Ali eto, krenuli smo na ovaj način i očekujem da će se slični kolegiji uskoro pojavljivati na našim sveučilištima. Vi ste lobist Hrvatske obrtničke komore. Konkretno, dakle, što je vaš zadatak, što vi lobirate za naše obrtnike? Prilog je dobro rekao, ja moram reći, u stvari, moj glavni zadatak je da se u Briselu čuje ono što hrvatski obrtnici misle. Dakle, da se glas hrvatskog obrtništva i Hrvatske obrtničke komore počne polako probijati kroz briselsku birokraciju. Znači, idem na sastanke u Hrvatsku komisiju, pardon, u Europsku komisiju, u Europski parlament i u mnoge druge institucije koje su nadležne za funkcioniranje europskog gospodarstva, odnosno europskog poduzetništva. Nama je bitno da u ovom trenutku dobijemo sredstva Europske unije koja su nam potrebna da prilagodimo, odnosno pomognemo našem prosječnom obrtniku da u stvari razumije na koji način funkcionira europsko tržište. To je prva stvar. Druga stvar koja nam je jako bitna jest da u stvari ta sredstva koja smo dobili iskoristimo na adekvatan način. Znači da ih usmjerimo na one adrese gdje je u ovom trenutku to najpotrebnije. Jedna vrlo važna stvar je uz to da mi paralelno funkcioniramo i sa hrvatskom diplomacijom u stvari, koja je prisutna, aktivna u Briselu, koja se bori za stvari trebala bi jačati naša gospodarska diplomacija. Apsolutno, dobro ste rekli, gospodarska diplomacija. Mi radimo paralelno sa gospodarskom diplomacijom i na taj način smo u stvari jači. Evo, mene sad zanima, kako izgleda jedan vaš radni tjedan? Koliko vi u tjednu provedete u Briselu, koliko u Hrvatskoj? I kad ste u tom Briselu, jeste vi non stop po tim nekakvim hodnicima ili to ipak malo drugčije izgleda? Pa moram reći da je zaista drugčije i ja znam da je lobiranje u stvari jedan pojam koji je dosta, ima loš prizvuk, jer kao što je gospođa u prilogu rekla, koja je međunarodna konzultantica, ljudi smatraju da je lobiranje isto u stvari što je i neka vrsta korupcije. Međutim, to je daleko od toga. Lobiranje je jedan zahtjevan posao, on traži da čovjek bude educiran za to, da bude stručnjak, da poznaje materiju s kojom se bavi, a moj prosječan dan, moj dan u Briselu je vrlo aktivan. Ja krećem vrlo rano ujutro sa informiranjem u stvari što se događa u pojedinim institucijama koje su meni bitne. Kažem, nisam svakodnevno u Briselu, ja odlazim u Brisel kada je to potrebno, znači kada se dešava nešto što je za nas relevantno, na taj način želimo uticati. Vrlo često su to sastanci u Europskoj komisiji. Europska komisija ima
poseban jedan odjel koji se bavi Hrvatskom i vrlo često smo s njima u kontaktu. Čuo sam da u Briselu postoji određen etički kodeks među lobistima. U zadnje vrijeme je došlo do promjene tog etičkog kodeksa, uvedene su i nekakve sankcije. Zašto sankcije? Pa sankcije... Što se to događalo među lobistima? Naime, o čemu se radi. Kao i sve društvene djelatnosti, mislim i u lobiranju ima problema. Jel? Ima situacija kada se pokušava na nelegalan, odnosno neadekvatan način pristupiti političaru ili pristupiti nekom drugom službeniku. Ili kad neka recimo velika multinacionalna kompanija na nelegalan način pokušava. Upravo tako. Znači, da li je privatni sektor, da li je kompanija ili čak možda može biti, mislim, vlada može isto tako. Mislim, civilno društvo zahtjeva što veću transparentnost. Apsolutno, i naime zbog čega i kodeks se onda pojavljuje kao jedan način da se na neki način institucionalizira to ponašanje. Ja? Promjene u kodeksu nastaju i u stvari zahtjeva se od lobista da bude sve transparentni i transparentni. Budući su mediji sve prisutni u tim aktivnostima i samo ponašanje lobista je pod praktički budnim okom medija, jer gledajte, ako sam ja lobist, meni nije u interesu da se loše govori o meni. Jer ja radim za tu plaću, meni je bitno da ja mogu sutra doći na vrata i normalno razgovarati s vama. U tome je smisao. Eto, hvala vam puno na ovome razgovoru, da kako radi Hrvatske, želim vam puno uspjeha u vašem poslu. Hvala na pozivu.